koliko sve ovo Hrvatsku može koštati. Od glavne državne odvjetnice dobili smo odgovor da se radi o milijardama koje tek trebaju biti definirane. Od Todorića ovih dana slušamo o iznosu od 7 milijardi eura. Samo da pojasnimo, to je četvrtina planiranih prihoda državnog proračuna za sljedeću godinu. Ako bi Hrvatska doista izgubila spor u kojem mora platiti 7 milijardi eura, to bi bio neviđen udar na nas. Ja ne pamtim da se takva odluka sa takvim ciframa ikada izrekla protiv naše države. To podmiriti, to platiti, neće biti jednostavno. A ne ide iz džepa niti Plenkovića, niti bilo koga od ministara koji su sudjelovali u donošenju Lex Agrokora, nego ide iz proračuna u kojeg uplaćuju svi građani Republike Hrvatske. Zato drugi odgovor kojeg smo jučer dobili, kada smo jasno postavili pitanje, mogu li DORH i Ministarstvo pravosuđa napraviti bilo što u ovom trenutku, osim čekati da se zakaže arbitražno ročište, da se počnu u arbitražnom postupku iznositi dokazi, koji je glasio, ne znamo, vidjet ćemo, kad završi postupak pred arbitražom, tada ćemo reagirati, nije dovoljan i nije ono što Hrvatskoj treba. Upravo zbog toga ćemo mi kao SDP danas uputiti konkretan prijedlog, kojeg će kolegica podijeliti, što Hrvatska već sada u ovom trenutku može napraviti kako bi se pravni poredak Republike Hrvatske zaštitio već sada. I to nije nešto što smo izvukli ovako sa vrha glave, već je nešto što druge države članice Europske unije rade. Konkretno ovo ljeto, Njemački savezni vrhovni sud donio odluku da svi njemački sudovi u svakom trenutku dok postupak arbitraže traje, znači već sada, imaju pravo odlučiti je li takav arbitražni postupak dopušten ili ne. Dakle, kao što je to moguće u Njemačkoj, jer se ne radi o primjeni njemačkog prava, nego se radi o primjeni hrvatskog prava, istu je stvar moguće napraviti i u Hrvatskoj. DORH već sutra može ustati tužbom pred nadležnim hrvatskim sudom, Trgovačkim sudom u Zagrebu, i tražiti da se ovaj postupak arbitraže proglasi nedopuštenim. Nakon toga, već u samoj tužbi, a najkasnije na prvom ročištu, može tražiti da se obratimo Europskom sudu kako bi se primjena takve odluke proširila na sve države članice Europske unije. S obzirom da znamo da su se u ovom postupku, kada se utvrđivala nadležnost ICISD-a, uključili i Nizozemska, da se uključila i Europska komisija, da Njemačka vodi takve postupke jer želi spriječiti ovakve arbitraže koje su opasnost za pravni poredak čitave Europske unije, jasno je da u tom postupku pred Europskim sudom Hrvatska neće biti sama. Dobit će potporu svih drugih država članica Europske unije. Kada znamo kakva je dosadašnja praksa Europskog suda, onda je potpuno jasno da će i Europski sud ovdje stati na stranu Hrvatske. A istovremeno sa time, u arbitraži treba tražiti zastoj dok se odluka na razini Europske unije ne donese. Ja ne mogu prihvatiti da čekamo završetak arbitražnog postupka gdje je jučer glavna državna odvjetnica sama rekla da ne zna kako će on završiti, niti to može predvidjeti, i da onda ako presuda bude nepovoljna za Republiku Hrvatsku, tek tada krećemo sa određenim pravnim lijekovima. Jer ako se presudilo protiv tebe, tvoj položaj je daleko lošiji. A ako se radi o presudi teškoj 7 milijardi eura, koliko Todorić spominje, onda vam tek mora biti jasno koliko će takva borba biti teška. Ali bojim se da Plenković uopće ne razmišlja da će to biti borba koju će on morati voditi. Zato želimo da se u ovom trenutku reagira, da se postupak pokrene sada, da iskoristimo ono što su napravili drugi i da to okrenemo u svoju korist. Jer ako se nešto može napraviti u Njemačkoj, po potpuno istim pravnim pravilima koja vrijede za cijelu Europsku uniju, onda se tako što može napraviti i u Hrvatskoj. I još jedna stvar, bez obzira što nam je u ovom trenutku postupak koji se tiče Todorića u fokusu. Međutim, to nije jedini arbitražni postupak koji se pred ovakvim sudištima vodi protiv Republike Hrvatske. Imamo i u drugim. U njima su zahtjevi teški desetke, stotine ili više milijuna eura. Mi ovime štitimo pravni poredak Republike Hrvatske, štitimo pravni položaj Republike Hrvatske u svim tim postupcima. Želimo da se reagira odmah,
Želimo da se interesi Hrvatske štite sada i mislimo da je ovo takvo političko pitanje u kojem moramo djelovati zajedno, moramo iskoristiti znanje koje svi imamo kako bi svoju zemlju zaštitili. Jer ako sutra dođemo u situaciju da moramo platiti 7 milijardi eura, ja doista ne znam otkud ćemo mi taj novac namaknuti, ako to neće rezultirati smanjenjem mirovina, smanjenjem socijalnih primanja i svega onog drugog što ide iz proračuna. Samo još jednom, četvrtina prihoda državnog proračuna na godišnjoj razini. To je 7 milijardi eura koje Todorić potražuje.